Poljoprom Hrašće. Više od 25 godina brinemo o uređenju okoliša i čuvamo prirodu koja nas okružuje. Izrada travnjaka, košnja, čišćenje korovišnih površina, vađenje panjeva, rušenje drveća, tarupiranje, duboko oranje. Hortikulturni, poljoprivredni i komunalni radovi. Poljoprom Hrašće. Poštovani gledatelji iz Z1 televizije, želimo vam dobar dan. U našoj današnjoj emisiji Od polja do stola saznaćemo kako se poljoprivredni proizvođači iz područja Zagrebačke županije snalaze u doba korone. Prvo smo u Kusanovcu na cesti sira Zagrebačke županije posjetili Rominu Zadravec, koja se kao i mnogi drugi brzo prilagodila i odmah po zatvaranju tržnica započela prodajom mlijeka i mliječnih proizvoda preko društvenih mreža. Pa eto, danas imamo nekih 15 kupaca za obići. Dio robe dostavljamo kezele. Vinu, oni isto tako imaju svoju dostavu i između ostalog dostavljaju i naše proizvode. Kaže na početku Romina Zadravec i nastavlja. Pa eto, u vrijeme pandemije kad su nam tržnice bile zatvorene, eto na sreću sad su se otvorile, ali naravno ne za sve, opet nas je vrlo malo, ima jako malo ljudi, preorijentirali smo se na dostave, pa tako onda svojim kupcima dostavljamo naručene proizvode. Na Facebook stranici Obiteljska sirana Kusanovec znači možete naručiti naše proizvode ili na mojem Facebook profilu Romina Zadravec. Isto tako na brojeve telefona, na WhatsApp, poruke, SMS-ove, na sve odgovaram i šaljemo proizvode. Na području grada Zagreba i Dugog Sela, Sesveta. Iskustva su pozitivna. Pa pozitivna su iskustva, većinom ljudi pozitivno to prihvaćaju, neki već 3-4 puta naručuju proizvode, to su kupci koje prije nismo imali. Naravno neki stari su se pogubili jer ili nemaju kontakte ili nisu na tržnici, sad kako su se ponovno otvorile, tako da snalazimo se kako znamo i umijemo. Cijene su ostale iste. Cijene se nisu promijenile, cijene su ostale iste, znamo da ljudi nisu u situaciji da možemo dizati cijene. Naravno, sad ćemo se pokriti. Na dostavu se kreće čim se prikupi 10 do 15 narudžbi, ali u pravilu 2 do 3 puta tjedno. Najviše se očekivano traže domaći sir i vrhnje. To je znači, tradicijski, tradicionalni proizvod nas Zagrepčanaca, tako da u biti najviše se to i traži. A baziramo se u principu najviše i na proizvodnji svježeg sira i inače. Znači 80% naše proizvodnje upravo čini proizvodnje svježeg sira i vrhnja. Tako da nastavili smo u smanjenom obujmu, ima nešto sada više polutvrdih sireva, ali eto, nadamo se da će se i oni jednog dana prodati. Pa eto, sad prije Uskrsa je bilo da je nam je čak malo robe i falilo, a sad eto, poslije Uskrsa nekako nema više tih silnih narudžbi. Tako da, šta će biti, ne znamo. Proizvodit ćemo polutvrdi sir, napunit ćemo zrionicu, pa kako bude. Za 2-3 mjeseca nadam se da će i ovo prestati, pa ćemo krenuti normalno dalje, nastaviti živjeti. Kako su tržnice u međuvremenu otvorene, proizvodi OPG-a Zadravec, koji su osvojili mnoge domaće i međunarodne nagrade, mogu se svaki dan nabaviti i na tržnici u Dubravi. Upravo je Romina Zadravec kao predsjednica Udruge malih sirara Hrvatske među prvima od stožera civilne zaštite tražila otvaranje tržnica. Upravo tako, kao Savez malih sirara Hrvatske tražili smo da se tržnice otvore. Eto, potrajalo je dok su se one otvorile, velim, kupaca je jako malo na tržnici i jednostavno smo prinuđeni dostavljati proizvode na kućni prag. Naša sugovornica stoga je prava osoba za pitanje kako su se snašli i drugi proizvođači. Pa kako koje gospodarstvo? Većim gospodarstvima je definitivno lakše tipa našega, jer znači, ima i mlađih koji mogu na dostave pa sjednu u auto, odvezu se do grada i dostave na kućne adrese, no međutim gospodarstvima koja su starija i koje su gospođe starije koje idu na tržnice, vrlo im je teško to dostavljati, pa tako ima dosta
i bacanja sira i svega što u biti ne bi trebalo biti u ovom teška vremena. Na kraju, potrošačima domaćih mliječnih proizvoda Romina Zadravec u ime svih malih sirara sa ceste sira Zagrebačke županije poručuje: ostanite doma, čuvajte sebe i sve oko sebe. Slobodno naručite proizvode, dostavit ćemo vam vrlo rado. Reklamiramo se znači na Facebooku, isto tako znači i Zagrebački friški kralj sir ima svoju stranicu na Facebooku. Možete tamo naći proizvođače i kontaktirati ih, nazvati. Rado će vam dostaviti svoje sireve. Isto tako neki od nas se nalaze i na platformi, odnosno virtualnoj tržnici grada Zagreba. Možete i tamo isto tako nas potražiti i rado ćemo vam dostaviti svoje proizvode. Sve više vinara Zagrebačke županije odlučuje se na online prodaju i dostavu na kućni prag. Gospodin Đurinski, jedan od najpoznatijih vinara Zagrebačke županije, isto se prebacio na prodaju putem društvenih mreža. Ima li rezultata? Pa gledajte, ima nešto rezultata, ali to je novina za sve nas. Manje više, iako to u svijetu se puno radi na takav način, ali ima rezultata, ljudi se javljaju i tako dođe. I, mislim, puno se više povećala prodaja na taj način, s obzirom sad na ovu koronu i to, tako da opet se nešto događa. Oni lokali, restorani gdje se vino nudilo, sada ne rade i onda moramo sad na ovaj način. Ne, dobro, ima, nije to onak kak bi trebalo biti, ali trebamo svi skupa to preživjeti. Nadamo se da će ovaj način prodaje ostati onda i nakon korone. Pa da, ja se nadam da će to ostati. Evo sad malo prije mi se čovjek zvao iz Zagreba, naručile butelje i tak da, evo, znači da neke se radi, da je to dobra stvar. Pod kojim uvjetima dostavljate svoje vino? A gledajte, ja nisam tu išel niš da budem povećavao cijenu radi prijevoza, jer do Zagreba, Zaprešić, pa to nije daleko i to se, nađemo se negdje, dogovorimo se gdje se budemo našli i to isporučim. Tako. Neka minimalna naručba iznosi? Pa recimo, gledajte, ako je u rifuzi, mora biti barem 10 litara, moraš, ne? Ako ide u butelje, karton, butelja, dva, ali tak, zavisi. Kako je vina? Recimo, ova predikatna vina, skupa vina, recimo, izborne berbe, prosušene bobice, ledene berbe, ne mreš to sad reći, bude sad toga, moraš ti kupiti kupi dve ledene berbe, opet ja sam zadovoljan. Što je onda u vašoj internetskoj prodaji zapravo od vaših vina? Od mojih vina u internetskoj prodaji je Pepijeva kapljica, to je ovo miješano vino, kupaža, to je odlično, izvrsno vino, je to većinu kafići uzimaju i ovak ljudi za neke fešte i to. Te onda imam Pinot Bijeli, Muškat žuti, ovo kupažu crno, Cabernet Sauvignon i Frankovka. Imam onda izborna berba prosušenih bobica Graševina. Ovaj Traminac, izborna berba prosušenih bobica. Ledene berbe, nisam tu sve stavila, ali imam i izborne berbe Graševine, Traminca. I tak nisam tu sve stavili, tak, jer prebrzo ste mi došli. A što najviše traže? Pa gledajte, najviše se traži ova mješavina. To se najviše traži, od toga vina se živi. A ovi predikati, to se jako teško prodaje i nema klijentele, za to baš i skupa vina, a ne možeš ga dati jeftinije u odnosu kad to gledaš, to bolje se splati ovo delati da ide za uvijek je friška kuna u žepu, a ovo treba čekati. Još ne znamo koliko će ovo sve trajati, ali pretpostavljam očekujete slabije rezultate poslovanja. Pa gledajte, bude slabiji, dosta budu slabije rezultati poslovanja, ali čak mi možda sad malo to i odgovara, jer su mi puno popili već vina, pa onda tak da budem zdržan do
do nove berbe. Evo, nalazimo se u podrumu. Od kad je ovaj podrum? Koliko godina se već bavite vinarstvom? Evo, gledajte, ja sam, gledajte, moja obitelj se bavila vinarstvom, imali su svoje vinograde za sebe, i one višake su imali, su prodali i tak, ne. Ali ja sam zasadio prvi vinograd 2005. godine. Znači, ali imao sam taj stari vinograd, ali to je bilo ono, znate, ono starinski nasad i tak. Onda sam kupoval grožje pa sam delal vino ovak za prijatelje i onda tak krenulo to, dobri rezultati na ocjenivanjima, kak je osnovana udruga. I evo, i onda se Štef nekak rasrdi pa je posadi jedan hektar vinograda. I imam hektar u zakupu dole u Kutjevu. A ovdje kod mene tu imam graševine je najviše, Pinot bijeli, Sauvignon, muškata imam i traminac i od crnoga imam Cabernet Sauvignon i Francoku. Previše sorta za ovu malu količinu površinu vinograda, jer onda, kaj, nismo razmišljali, bude to se ovako razvilo kak se je razvilo i tako, dole u Kutjevu, dole imam graševinu. No i tu graševinu dole koristimo za ovu kupažu vina Pepijevu kapljicu, a ovo je tu koje mi zadovoljava, to ide za butelje i tako i ostavim za te ledene predikate, ledene berbe i to. Kolika je proizvodnja godišnja? Pa gledajte, godišnje mi negde oko 15.000 litara do 20. Već vidim, odvagnem kak mi je, ove godine bude trebalo više jer se spraznilo više. I onda neću da imam to na lageru, imam dosta ovih predikatov na lageru. Gospodine Đurinski, vi ste najpoznatiji zapravo po svojim izbornim i ledenim berbama. Malo nam predstavite svoja vina i nagrade koje ste za njih osvojili. Pa gledajte, ja sam krenuo 2009. godine sa tim predikatima. Bio sam kod jednog prijatelja na Bizeljskom, tam sam probao, to mi se jako dopalo. Da, i onda sam nekak skužil, mislim, ono, da mogu napraviti ta predikatna vina jako dobra. Tako da je i taj moj prijatelj, on je poznati tam vinar na Bizeljskom, Blaž, da sam ja po njegovim savjetima krenuli, jer tu mi kod nas u Hrvatskoj niko nije ništa pomoći reći da je to tak, ne, veli, pa to ono, deneš ovo, pa boš vide kak ti, a kaj kad ne znaš kak. I on mi je savjetoval i tako da sam ja sad delam bolja vina nek ona. Išli sam malo na ocjenivanja na nivou udruge naše vinara Trilikum, pa Zagrebačke županije, kontinentalne Hrvatske. Evo i tam, tu sam polučio dobre rezultate i šampionske nagrade, najbolja vina, ovakve i onake. Pa onda sam išao malo, otisnuo sam se malo prema moru dole, od Dubrovnika, Splita, onaj Sajan Gast, pa Sabatina, gdje sam bil šampion svaki put kad sam bil dole na tom natjecanju. Pa sam onda išao malo van prema Londonu na dekanter, tam sam srebro osvojil. Pa na onaj još jedan Londonu na to ocjenivanje vina isto sam srebro. Pa u Beču sam zlatnu medalju dobil na onom, ne znam kak se taj točno ocjenivanje zove. Ali sad, pa u Češkoj sam bil, u Bugarskoj bil, dole sam bil kupni šampion. I dobio sam dole jedno, dve, tri zlatne medalje i velike zlatne medalje. Već niti ne pamtim sve to koliko ima tih nagrada. Mislim da sam prezentiral sebe, prvenstveno grad Zaprešić, a i Zagrebačku županiju, da vide ljudi ne samo u Hrvatskoj i van naše domovine, da se kod nas u Zagrebačkoj županiji proizvode kvalitetna i vrhunska vina sa najvećim nagradama, mogli bi reći. Ali tu treba isto zahvaliti gradu Zaprešiću, našem gradonačelniku, Zagrebačkoj županiji, gospodinu Kraljičkoviću, prije bila Goga, i našem županu, naravno, ne. Od svih tih vina, koje je vama najdraže osobno? Ne znam, meni najponosniji sam na ledenu berbu iz 2005.
2012. godine, a i sad ova ledena berba Leona, to je 2014. Leona, ona je bila šampion Zagrebačke županije. Imam i 2016. a to je kupaža graševina i traminca, ali bile su male količine, pa sam onda to napravil kupažu i to dal sam ime po svojoj unici Leoni. Ostanite doma i uživajte u vrhunskim vinima Đurinski. Kako se u ovo vrijeme snalaze proizvođači cvijeća, saznali smo u Mraclinu. I Suzana Klapšec-Macenić iz svog plastenika u Mraclinu ljubiteljima cvijeća poručuje: ostanimo doma, izdržimo još malo, dođite nekako do našeg cvijeća, da li nas zovete, da li ćete na bilo koji način doći, zasadite to cvijeće, uživajte u njemu i na taj način će vam biti svima lakše da preživimo ovo i ostanimo doma još jednom. OPG Benjamin također koristi društvene mreže za plasman svojih sadnica cvijeća. Znači, kada smo krenuli online i tom prodajom, ostavili smo potpuno istu cijenu cvijeća i dostavu cvijeća nismo naplatili za sada nikome od naših klijenata. To je nama veliki minus i dosta gubimo od vremena radnoga, isto tako i financijski nam je to veliki trošak, ali ipak smo sretni da možemo bilo koju biljku prodati i da izvučemo barem jedan dio novaca i da si nekakav trošak pokrijemo, a ne želimo, jer znamo da je svima jako teško, ne želimo im naplaćivati dostavu i ne želimo podvisiti cijenu sadnice. Znači, izašli smo u susret svima maksimalno. I hvala svim kupcima, ima jako dragih ljudi, pa nam ostave i tringeta, pa su sretni ono, pa počaste nas, jel evo vam barem 5 kuna, jeste nam to dopeljali, sretni su, a mi smo onda još najsretniji kad vidimo njih sretni. Iskustva su dobra. Posebno dobra prodaja bila je uoči Uskrsa, kada su imali na desetke narudžbi dnevno, pa se dostava obavljala od jutra do mraka. Uz pomoć mlađeg dijela obitelji, sina, njegove cure, nas svih, krenuli smo odmah aktivno na online. Tu se dosta su na svim mogućim portalima su nam pružili pomoć besplatno od virtualnog Zagrebačkog placa u Gorici. Znači, što se tiče Zagrebačke županije, tu smo se jako angažirali da krenemo sa dostavom. Telefoni su radili, evo ovaj veliki tjedan pred Uskrs, jako puno. Tražili su ljudi dostavu, ne mogu izaći iz kuće. Imamo mnogo kupaca koji su starije dobi, koji jednostavno ne izlaze, nema gradskog prijevoza i onda je njima najlakše na taj način da im se doveze na kućni prag. To je jako dobro rješenje za nas, ali preteško, malo smo se isto u tom trenutku sada svi teško snašli, jer to je nešto novo za nas. Imamo i dalje velikog posla u plastenicima, primati sve te narudžbe, ljudima odgovarati, slikati, isto tako odvesti to na kućni prag, dosta zahtjevno, dosta teško. Ali eto, opet da izađemo u susret i kupcima koji su nam dugogodišnji naši kupci, a isto tako i puno novih. Izašli smo na taj način van. Isto tako, eto, zadnjih tjedan dana, pošto je malo su ti zakoni, malo su nam dali mogućnost, pa smo mogli otvoriti svoj prag, svoj kućni prag, znači na OPG. I to nam je, eto, čim su saznali, svi počeli su nam lagano dolaziti kod kuće na naše obiteljsko poljoprivredno gospodarstvo u Mraclin. I to nas je i psihički spasilo malo da ne klonemo totalno, jer smo bili sretni kad su ljudi počeli dolaziti, ono, pa mi ćemo si neki cvijet kupiti. Jer svjesni smo da je financijska kriza i da će biti financijska kriza i da je cvijet luksuz i da ga neće ljudi kupovati, ali u ovom sada trenutku mnogima je to utjeha i kao svi vele pa moramo si barem to cvijeće malo zasaditi da imamo. Isto tako kod nas u našem OPG-u osim cvijećem radimo u zadnjih 4-5 godina proizvodnju sadnica povrća. To nam je možda i mislimo da nam je u budućnosti to spas. Pa smo već sada se preorijentirali, već sada dio plastenika koji smo planirali u veće količine cvijeća saditi u drugom turnusu, prekinut ćemo, nećemo ga saditi, idemo na proizvodnju povrća. Znači, istog trenutka smo se pokrenuli da idemo na proizvodnju povrća, jer smatramo da na taj način, pošto definitivno u Hrvatskoj je nedostatak povrća ono značajan, mi smo ovih dana plasirali na tržište salatu i mladi luk, koji je bio jako aktualan. Mi smo na to se bazirali
u odne zadnjih par godina zbog toga što imamo takve uvjete što se tiče grijanja ili, znači, grijanje na cvijeću, a povrće išli smo u hladni pogon. Sada ćemo stvarno jedan veliki dio kapaciteta preusmjeriti na proizvodnju povrća, a isto tako svim našim kupcima nudimo sadnice povrća, tako da će moći si oni sami zasaditi svoje vrtove, a isto vidimo ovih dana kako je sve to krenulo, da ljudi dolaze po sadnice, da se ih posade u neke lonce, žardinjere da bi imali na balkonima. Proizvođačima cvijeća posebno je teško jer su već na početku godine uložili značajna sredstva u proizvodnju. Pa ovih dana za cvjećare mislim da su najgori dani. Ja se bavim 30 godina ovom proizvodnjom cvijeća, ovako nešto nismo doživjeli, nismo mogli ni sanjati. Ono što svi pričaju da smo živimo u jednom filmu, stvarno živimo u filmu. Znači, mi smo proizvođači koji prvi izlazimo početkom godine na tržište sa svojim proizvodima, gdje smo investirali sav svoj kapital, smo uložili u tu svoju proizvodnju cvijeća. Svima je jako dobro poznato da u Hrvatskoj, znači, mi moramo uvoziti od supstrata, od sadnica, od sjemena, sve što je nama potrebno za našu proizvodnju dolazi iz uvoza da bi stvorili jedan hrvatski proizvod. Znači, sve uložimo u svoju proizvodnju i sada kada smo trebali izaći sa ovim prekrasnim cvijećem van, došla je ova situacija koja je došla, naša korona, došla je izolacija, tržnice su se zatvorile, većina nas proizvođača smo bazirani na tržnice. To je za nas sve totalni jedan udarac gdje smo svi se našli u jednom šoku, nismo znali gdje bi, šta bi. Da bi, eto, u ovih zadnjih desetak dana jednostavno shvatili smo da moramo sami se izboriti. Meni iskreno je žao što Ministarstvo poljoprivrede premalo spominje cvjećare, odnosno mi, barem ja imam takav pogled da nisam čula niti od naše ministrice i dostali da se čuje za cvjećarsku proizvodnju. Ja shvaćam i svi mi shvaćamo da je u ovom trenutku proizvodnja povrća, voća i mljekarstva jako bitna, ali isto tako i mi cvjećari smo u jednom velikom dijelu, ulažemo u tu poljoprivredu i isto tako smo u sustavima PDV-a i svim ostalim stvarima. Tako da se sada smo se svi preorijentirali, probamo se snaći na bilo koji način da izbacimo barem nešto tih svojih proizvoda nekim kanalima da bi uspjeli prodati, da spasimo barem djelomično taj naš trud i našu proizvodnju, jer mi ako ovih dana nećemo uspjeti dio naše proizvodnje prodati, mi ćemo većina biti u jako teškom financijskom stanju. Zbog toga što moramo platiti sve račune normalno dobavljačima, moramo pokrenuti novu proizvodnju, moramo radnike platiti, moramo sve ostale troškove podmiriti, a prometa nemamo nikakvoga. Druga stvar je i najvažnija stvar što je nama, ovo, to sve cvijeće su nama ko naša dječica. I sada bilo koju tu biljku baciti, uništiti, to je veliki šok za sve nas. OPG Benjamin ove godine povećao broj sadnica u proizvodnji. U odnosu na prošle godišnje i svih ovih ostalih godina, povećali smo isto tako svoju proizvodnju koji svi ostali. I povećali smo sigurno na svojih nekih 300-350 tisuća sadnica gdje je trebalo sada zasaditi još novi broj sadnica koje smo jednostavno stopirali pošto smatramo da jednostavno to se neće moći prodati. Isto tako neke površine koje smo za komunalna poduzeća imali, već sada dobivamo informacije da se neće neke površine saditi zbog cjelokupne krize. Za kraj, evo i nekoliko savjeta ljubiteljima cvijeća Suzane Klapšec-Macenić. Evo, ovih dana, znači, najviše se traže pelargonije za balkone, viseće, stojeće, surfinije, petunije, tamijane i sve ostale te ljetnice za koje su svi već jako dobro upoznati. Isto tako nudimo, eto, kao što je, na primjer, ova jedna biljčica gaura, koja je prekrasna trajnica, koja se isto može kombinirati u loncima, od, ne znam, heliotropijuma, od različitih afričkih ivančica, svih ostalih engleskih pelargonija, zmajevog krila, begonija. Znači, široki spektar biljaka koje sada nudimo, isto tako ima novi sortiment, novih različitih trajnica koje su uvijek ljudi zadovoljni sa njima. U principu u zadnjih nekoliko godina većina svi traže da su neke trajne biljke koje oni mogu sačuvati preko zime, odnosno da ostave na vanjskim površinama da im se ne smrznu. I na taj način da se smanji i trošak, neki nemaju ni dovoljno vremena da bi sadili u 2-3 turnusa tokom godine, pa nas traže i takve stvari. Ove godine imamo u drugim našim plastenicima, pošto su to trajnice,
njih uzgajamo onda u hladnom pogonu gdje nije potrebno grijanje i evo sada će ovih dana početi cvjetati veliki broj tih trajnih biljaka, ali ipak prvenstveno svima je najvažnija ta pelargonija sada, viseća, stojeća i svi ostali puzavci koje uz njih nudimo. Sada je doba godine kada svi želimo zasaditi balkone, a onda iza toga će uslijediti uređenje gredica. Pošto u ovo uskrsno vrijeme dosta je ljudi prijašnjih godina sadilo mačuhice i ostalo cvijeće, a sada je malo to bilo sve stalo, pošto je ta kriza bila kakva je bila, odnosno izolacija, pa se sve nadamo da će kroz, kada malo sada zatopli, krenuti uređenje naših vrtova, okućnica i znači ovih površina koje su na zemlji. Godinama nije bilo toliko lijepo cvijeće u ovo doba godine. Uvijek to oko 1. svibnja počinje sve prekrasno cvjetati. Ove godine kod nas je i ono htjelo razveseliti ovih dana, da zaboravimo na koronu, da gledamo to cvijeće i da se maknemo iz svega ovoga, da se posvetimo njemu i da ono ostane dalje lijepo. Normalno to je i posljedica dosta blage zime. Naš savjet što se tiče svim kupcima je zasaditi cvijeće sada, znači pelargonije, surfinije i tako dalje. Međutim, evo ovih dana dosta ima mušterija koji jednostavno žele saditi neko bilje kojemu nije još vrijeme za van. Kao što su vinke, kao što su neke vodenike Nove Gvineje, begonije, tuber hibridi i ostalo. Pa bi molili sve njih da slušaju nas, da nas pitaju za savjete, jer ipak su noći hladne, dosta je hladno, mogući su jutarnji mrazevi. Znači, idemo postepeno saditi dio po dio cvijeća kojemu dolazi sezona. Isto tako će se kod nas u OPG-u, a isto tako i na bilo kojem prodajnom mjestu, nadamo se da će i za nas cvjećare biti mjesta na tržnicama ovih dana, da ćemo moći izaći na tržnice, jer za sada je više za povrtlare i za voćare. Ne znamo, eto, nije riješen taj dio pitanja što se tiče tržnica. Dobit ćete savjet od nas kako zalijevati, gdje posaditi koju biljku. Stvarno se uvijek pokušavam posvetiti svakoj mušteriji, a slušati nas i ne forsirati nešto, ne ići unaprijed, nego idemo postepeno kako će nam vrijeme davati da možemo saditi. Poštovani gledatelji iz Z1 televizije, to bi bilo sve za danas u emisiji Od polja do stola. Hvala što ste bili s nama i ove nedjelje i gledajte nas ponovno za 7 dana u ovom istom terminu. A do tada, srdačno vas pozdravljamo.